koji je najčešći uzrok grčeva u nogama kada se mišić u nozi osobe povuče sam od sebe i ostane ugovoren poznati je kao grč najčešći uzrok grčeva u nogama je prekomjerna upotreba mišića kao kada osoba previše vježba osoba je obično također dehidrirana kada prekomjerno koristi mišiće nogu povećavajući rizik od grčeva ozljeda mišića je još jedan čest uzrok grčeva u nogama kao i nedostatak određenih minerala u nekim slučajevima kao što su grčevi u noćnim nogama uzrok grčeva u nogama je nepoznat grč u nogama može signalizirati osobi da ne dobiva dovoljno hranjivih tvari ako netko nema dovoljno kalcija u krvi njegove se noge mogu grčiti kao što kalci pomaže mišićima da se pravilno vežu Osoba koja uzima diuretike ili pilule za vodu za visoki krvni tlak možda neće imati dovoljno kalija, što je još jedan uzrok grčeva u nogama. Niska razina magnezija ili vitamina A, E također može uzrokovati grčeve u nogama. Mnogo vježbanja ili aktivnosti je možda najčešći uzrok grčeva u nogama, osobito kod starijih osoba. Netko može doživjeti grč u teletu zbog plivanja ili grč u gornjem dijelu noge nakon trčanja. Nakon vježbanja mogu se pojaviti grčevi u nogama ako osoba nije navikla na vježbanje i tijekom aktivnosti nije uzimala dovoljno vode. Ako netko vježba u vrućem vremenu i ne pije dovoljno vode tijekom aktivnosti, grčevi u nogama mogu biti prvi znak da pati od toplinskog udara. Ozljeda mišića nogu ili živaca oko mišića je još jedan uzrok grčeva u nogama. Ako netko slomi nogu, mišići se mogu grčiti oko slomljene kosti u pokušaju da čvrsto drže kost i spriječe prekomjerno kretanje. Iritacija živaca oko mišića također može uzrokovati grč u nozi. Grčevi se također mogu pojaviti kada osoba stoji na čvrstoj površini dugo vremena. Previše dugo sjedanje ili ležanje s nogu u neugodnom položaju također može uzrokovati grčeve. Osobe s ravnim stopalima imaju veću vjerojatnost da pate od grčeva u nogama. Grčevi u nogama mogu se izbjeći zadržavanjem hidrata tijekom vježbanja i konzumiranjem prehrane bogate hranjivim tvarima kao što su kalci i kalij osoba treba popiti barem pola litre vode tri sata prije vježbanja. Tijekom vježbanja treba piti sportsko piće ili napita koji sadrži elektrolite kao što su natrije i kalij. Istezanje prije rada može zadržati grčeve.